Na Zagrebelu su odigrani derbi 19. kola mlađih uzrasta prve hrvatske nogometne lige između Zagreba i Hajduka, u kojima je svakome klubu pripala po jedna pobjeda. Kod Pionira slavili su zagrebački bijeli, dok su splitski bili bolji od vršnjaka među kadetima. U proljetno kišno jutro Pioniri su počeli pomalo sneno, ali do kraja utakmice nekolicina gledatelja vidjela je zanimljivo nadmetanje okrunjeno s nekoliko golova. Iako je Hajduk već u 10. minuti poveo pogotkom Domagoja Topića, zaslugom Nikole Pavlovića, koji je dva put zaredom realizirao kaznene udarce, u 16. pa zatim i u 39. minuti, domaćini su izjednačili pa poveli da bi trećim golom svoga kapetana Antonija Pavića u 68. minuti zaključili ogled 3-1. Ovaj rezultat značajan je jer je time došlo do promjene na samom vrhu ljestvice prve hrvatske nogometne lige za Pionire. Hajduk je izgubio, a Dinamo pobjedio i sada je zagrebačka momčad vodeća. Izdvojeni po broju bodova, po svemu sudeći, vodit će borbu za naslov pionirskog prvaka. Pravi derbi, teška utakmica sa puno trčanja, duela, kontri, svega, baš je teška utakmica. Sredina terena je bila glavni dio za ostvariti neku prednost, ali eto, prvo poluvrijeme su nas dosta istisli, ali drugo poluvrijeme smo fazu obrane odlično odradili i nisu nas stvorili šanse. Rekao bih da su bili malo dominantni tokom cijelog susreta što se tiče nekog posjeda lopte, ali mi smo bili dosta konkretni i sretno i spretno i zasluženo naravno pobjedili. Čvrsta, dobra borbena utakmica s obe dvije strane, imali smo i mi i oni puno šansi, ali mi nismo uspjeli realizirati, na kraju smo presudili prekid. Mislim da je bio zanimljiv derbi, dobra utakmica s obje strane, na kraju su presudili, ajmo reći, prekidi, dva penala u korist Zagreba i slobodni udarac. Mislim da smo u polju, u terenu bili dobri, da smo imali svoje šanse, međutim danas ih nismo iskoristili. Možemo rezimirati kako s obzirom na viđeno, seniori Zagreba i Hajduka imaju svjetlu budućnost. Mnogo talentiranih momaka s Pličanima bi trebali biti garancija za vrh ljestvice prve hrvatske nogometne lige u perspektivi, a Zagrepčanima za povratak u tu skupinu kojoj su po tradiciji pripadali. U 19. kolu Hrvatske nogometne lige za kadete, gostujući Hajduk opravdao je ulogu favorita sladavši domaći Zagreb s 3-0. Na Zagrebelu smo vidjeli korektnu utakmicu bez kartona. Domaćine načeo Jakov Blagajić. Na asistenciju Šege sjajno je okrenuo dva Zagrebova branića i poentirao za vodstvo. Hajdukovi kadeti bili su bolji veći dio poluvremena, ali svoju dominaciju nisu okrunili još jednim pogotkom. U drugom poluvremenu odmah na početku zlijedio se Zagrebov kapetan Roko Ivanković, kojeg su zatim suigrači iznijeli s terena. Kako smo saznali nakon utakmice, ozljeda je na sreću blažeg karaktera i kapetan će se brzo vratiti. U 52. minuti Blagajića je lijepo uposlio Brnić, a napadač je izbio sam pred vratara Zagreba te postigao svoj drugi pogodak na utakmici. Nogometaši Zagreba su pokušavali smanjiti vodstvo gostiju, ali bez prevelikog uspjeha. U posljednjoj minuti susreta Mikele Šego postigao je pogodak za konačnih 3-0. Brnić je u svojoj drugoj asistenciji izvrsno prošao po lijevom krilu i poslao loptu Peteras, gdje je Šego bez većih problema pospremio u gol. Na tablici nije došlo do značajnije promjene. Hajduk je s 36 bodova i dalje na drugom mjestu, 12 bodova iza Dinama, ali iz dvije utakmice manje. Zagreb je pao za jedno mjesto te se sad nalazi na 8. mjestu s 24 boda. Vrlo je teško igrati s Hajdukom. Mislim, jedva smo parirali s njima. Prvih 30 minuta bilo vrlo teško, naporno. Znali smo da će oni biti težak protivnik, da će stati čvrsto nazad obrani. Izmjenjali smo dobro mista i otvorilo se sva sreća prvo poluvrijeme. Tu smo zabili, onda drugo smo samo nastavljali tamo gdje smo stali u prvome i na kraju zabili još dva gola. Prvo bih čestitao na korektnoj i vrlo fair igri domaćinu. Nama je ovo bila treća utakmica u tjedan dana. Imali smo dosta i putovanja, Rijeku i Zagreb i mislim da smo bili upravo onako kao što smo i očekivali stručni stožer, cijeli stručni stožer. Znači da će on biti onako malo teži, onako trunkicu, onako kako mi kažemo betežni. Ali ok, utakmica je bila, mislim, vrlo korektna i od prve do zadnje minute po nekakvom kontrolom, ako se tako može reći. Zadovoljan sam kako smo odigrali, bez obzira na rezultat. Hajduk je pokazao da je malo kvalitetna ekipa, no međutim imali smo nekoliko jako dobrih situacija gdje smo mogli zabiti, nažalost nismo danas uspjeli i sigurno da smo zabili na početku da bi možda rezultat bio ili izjednačen ili možda bolji za našu korist.